Tijekom povijesti, mnoga mala mjesta za koja inače nitko ne bi čuo, postavši dijelom nekih velikih svjetskih događaja, stekla su svjetsku slavu. Jedno takvo je malo švicarsko mjesto Davos. Što je proslavilo Davos? To što je dom jedna od najslavnijih i najutjecajnijih nevladinih organizacija, koja se zove Svjetski gospodarski forum. U Davosu se tako na mnogo načina oblikuje budućnost. Od tamo stižu ideje o četvrtoj industrijskoj revoluciji, velikom resetu, metaverzumu, gig ekonomiji, uverizaciji Iza mnoštva tih kriptičnih pojmova kriju se obrisi svijeta koji je tek u nastajanju. Kako bi trebao izgledati svijet prema Davosu? Pomalo fantastično ili čak nezamislivo. Upravo to su riječi s kojima se često susrećemo ovdje. Na rubu znanosti. Dobra večer. Karino Hromin Šturm, bivši diplomat, čovjek bogate biografije, završi između oslog ekonomski i filozofski fakultet, član znanstvenog društva ekonomista Republike Hrvatske i također i autor knjige politička Biblija, kao nekakva religijska knjiga. Dobro večer. <laughs> Dobro večer. Evo, ja sam vam donio na poklon, ono što smo pričali u zadnjoj emisiji, kad uh -huh. sam još pisao, uh -huh. a sad je gotova, Dobre. pa vam poklanjam ovu knjigu. Ali nemojte misliti da ću postati vjernik u politiku jer ste mi poklonili političku <laughs> <Nemo> Bibliju. potrebe. <laughs> to je u stvari neka vrsta enciklopedije. Tako da pojmo, je, da. Sa pojmovima iz cijelog područja uzdruži popliku. Pa eto, dio sigurno bi se našlo uh, i onoga o čemu ćemo večeras pričati na novim stranicama danas da, da. da ćemo zapravo popričati o jednom uh, skoro zapravo rekao bih uh, društvu koje ima sinonim kroz mjesto Davos uh, u Švicarskoj ali kad se kaže Davos svi u stvari misle Svjetski ekonomski forum znači jedna vrlo utjecajna uh, nevladina organizacija koja ima određene uh, ideologije i planove za svijet koji gradi kroz uh, suvremene trendove koje vidimo oko sebe na razne načine. Pa dosta je onda dobro upoznati zapravo o čemu se tu stvari radi i kakve se to strategije, ekonomske promjene ili političke u stvari na neki način pripremaju u tom jednom društvu koje ima zapravo svoje značajne ekspoziture na mnogim mjestima. Pa eto za početak kad kažemo Davos. Što je to u stvari Davos? Dobro, to je jedno mjesto u Švicarskoj, ali što bi to u stvari bilo kada pričamo o sastancima svjetskog Davos je svjetski ekonomski uh, forum koji je uh, organiziran kao nevladina organizacija i registriran je 1971. godine. A osnovao ga je Klaus Schwab. I uh, oni su se bavili u početku uh, pitanjima uh, hladnog rata, gdje su nastojali potaknuti uh, surađujući sa tajnim službama i naravno sa drugim organizacijama da bi pomogli, da bi pomogli raspadu SSR-a i raspadu Varšavskog pakta za vrijeme hladnog rata. Na koncu to je u stvari i uspjelo 1992. godine kad se raspao SSR, u prvom redu uh, srušen je Berlinski zid, ker so odobrili oni su podržavali, tu se mora reći da su oni u prvom redu podržavali kad je Gorbačov došao na vlast nakon onih tri, tri, tri uh, smrti uh, predsjednika odnosno centralnih uh, generalnih sekretara Komunističke partije SSR-a onda je Gorbačov došao na vlast i onda on pokrenuo superestrojku perestrojku i glasnost. E, tu su ga oni zdušno podržavali i uh, promovirali sve njegove ideje i poticali mislim na, uh, na rušenje, rušenje znači Varšavskog pakta i SSR-a. Uh, ovdje moramo spomenuti da je ovaj uh... Švab su, su, surađivao sa o Šorošom i tajnim službama. Evo, prije nego što kažemo tko je surađivao, trebali smo malo objasniti tko je čovjek koji ste sad spomenuli. Dakle, šef ili kako bi se rekao, predsjednik te organizacije Svjetske ekonomske forume je čovjek dakle, koji zove Klaus Švab. Sad smo čuli kako je nastala organizacija KAD u kojim okolnostima nakon hladnog rata usmjerila se na druge ciljeve. Tko je njen organizator, Klaus Švab? Pa, Klaus Schwab, ali ja sam htio nešto drugo reći. A, riste. Samo, samo, riste. samo da dodam. To jest, znači, uh, on je Klaus Schwab je surađivao usko sa Šorošom i tajnim službama, a ja sam nakon puno, puno godina iza toga čuo ovoga Šoroša kako daje izjavu da su oni, jer su oni radili na razbijanju svih socijalističkih zemalja i Varšavskog pakta, a ujedno tako i Jugoslavije, odnosno i Hrvatske. I onda je uh, Šoroš rekao i zajedno sa uh, uh, direktorom Cije, uh, mislim da se Paulson zvao, da je bio u ono vrijeme, da su oni u ono vrijeme u Hrvatskoj radili što su htjeli a da su u bilo kojoj drugoj državi da bi ih uhapsili za subverzivnu djelatnost. Samo sam to Dobre. htio, dje, uh, sam... jer se to ticalo nas direktno. No, u redu. I sad, tko je taj čovjek sad, koji je organizirao tu Klaus, organizaciju? Klaus Schwab, on je rođen uh, u Njemačkoj 1938. godine u obitelji kapitalista. Oni su bili fabrikanti, imali su fabrike i tu su postigli veliko bogatstvo za vrijeme nacizma. U za vrijeme rata, drugog svjetskog rata, su stekli još veće bogatstvo. Zatim se uh, obitelja i on preselili su se u Švicarsku radi svojeg bogatstva ušli su u financijsku oligarhiju, međunarodnu financijsku oligarhiju, jer su bili bogati, jer tamo normalno da siromašne ne primaju, nego samo bogate, što je logično. I oni su ga postavili u tajni Bilderberški klub. To je jedna od tajnih organizacija koju je organizirao princ Bernard. Princ Bernard je inače suprug kraljice Julijane, nizozemske kraljice Julijane. Njih također podržava uh, ovaj, uh, princ Charles, u ono doba Prince Charles, danas je on kralj Charles i e, Tony Blair i svi premijeri Britanije koji su bili i tako dalje. Ovdje moramo spomenuti, ja bi e, jednu, jednu digresiju ovako, koliko su oni jaki da su u tom, e, tim organizacijama tajnim koje finanska e, oligarhija ima, a to su u prvom redu, znači e, sam, sam Prince Charles je ovaj, član kluba e, Komiteta 300. Uh, ovi su dečki članovi Bilderbergskog kluba uh, koji je osnovao princ Bernard, ali također je i tu Rockefeller zamiješan. A Rockefeller je zamiješan, ne zamiješan, nego je osnovao trilateralnu komisiju. Interesantno je meni uh, bilo za ovaj, doznati da oni u početku nisu željeli u Bilderbergski klub učlaniti Japan, znači Aziju kompletno. Zato je onda Rockefeller osnovao ovu trijadu, Azija, Amerika i Europa, znači Tokio, New York, Paris i onda su napravili trilateralnu komisiju ta trilateralna komisija je također vrlo važna jer su tu isto svi bogati ovaj, mecene onoga svijeta i ovoga svijeta od morgana rothschilda rockfelera milnera Warburga uh, vanderbilta i da, da ne nabrajam mislim spisak je jako jako dugački lord milner i tako dalje znači oni svi su u, u tim u, tom, u toj međunarodnoj financijskoj oligarhiji koja ovo, ima pod sobom sve te tajna, tajna društva. Osim ta tri, znači komiteta 300, Bilderbaški klub i trilateralnu komisiju, postoje i dalje okrugli stol, think tank, zatim ovaj rimski klub, pariški klub, venecijanski klub, zatim su tu rozenkreuzeri, pa a, ovi dolaze ono što je vrlo popularno u narodu i na na, na a, ovaj, u javnosti a to su ovi ovaj masoni, pa iluminati i tako dalje. To su tajne organizacije, ali se oni služe i tekako sa javnim organizacijama, a javne organizacije su koje su oni formirali. A to je u u, ovaj, u samom početku recimo gdje su oni nastupali sa tim, a to je bilo četrdeset dva godine kad su osnovali i potpisali ugovor o atlantizmu to je zaštita zapadnih hemisferi to je ugovor između SAD-a i velike britanije zatim četrdeset godine su ove, napravili svjetsku ekonomsku konferenciju u breton budu gdje su to je pored to je mjesto pored vašingtona gdje su oformili međunarodni monetarni fond međunarodna banka za obnovu i razvoj međunarodna korporacija međunarodna banka za poravnanje i svjetska banka tu financijsku te financijske organizacije i, i tri organizacije odnosno agencije za rejting a to su ove agencije koje sve, i sve te ovaj Međunarodne financijske organizacije koji danas drmaju svijetom a to su Standard Poor's, modis i, i ovaj kak se ova treća zove, ne mogu se sad cjetati, ja, nema veze. Ovaj, znači oni, oni su onda njih gurnuli 1945. godine su ih stavili kada su napravili konferenciju, iskoristili su potpis anti-Hitlerovske koalicije, 42 zemlje, i napravili su ovaj konferenciju za osnivanje ujedinjenih nacija. Tu je Rockefeller bio vrlo aktivan, obilazio je za vrijeme rata, je obilazio sve ju, južno-američke ovaj, države. On je, on je na kraju krajeva dao i zemljište na kojem je izgrađena zgrada. Uvena. Da, to, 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 to mm. nakon što su osnovali. To je grunt. Da, da, da. da. Ovaj, I oni, oni, on je vrlo obilazio sve zemlje i dobio 19 i Sad kad je ta bila u lipnju 1945. godine, kad je bila ta konferencija, SAD je imao znači, praktički oligarhije, tu je bio Rockefeller glavni sa svim tim ljudima. Oni su imali 19 plus ove 20 glasa u odnosu na druge zemlje i oni su izglasali sve što su željeli. A Rockefeller, ovo što ste vi rekli, je stvarno, on je poklonio na ovom tom dijelu New Yorka, je poklonio zemljište za 8,5 miliona dolara, a 65 miliona dolara je dao kre beskamatni kredit za izgradnju ove zgrade ujedinjenih Nacija koje postoje. Ipak da, ipak je reći o kreditu a ne od nas no ovako <laughs> je... koja je zapravo ideologija dakle čim se ljudi udružuju lobiraju u politici oko politike izvan politike imaju nekakvu ideologiju nešto čemu streme neki proklamirani cilj Koje su to ciljevi i nekakve postavke ili da kažem ideološki motori upravo ovog svega o čem, što smo sad spomenuli a počeli smo zapravo sa davosom koji je isto tako dio toga ali možemo pričati bilo kome od tih organizacija ili samo o njima Sada je pitanje koje su zapravo njihove te ideološke nekakve vodilje. Pa ja ću prvo reći zašto je da VOS sada popularan, jer on nije bio prije popularan, mm. postao sada popularan u zadnjih 4-5 godina, a, naime novinari i istraživači su jako pratili ovaj e, Bilderbergski klub i trilateralnu komisiju i na te sve sastanke, nekako su uspjeli provaljivati, pa su stalno pisali o njima i onda su čak i doznali dnevni red koji je bio na tim sastancima, a tvi ta sastanci su tajni, jer oni su se sastali obično u nekom hotelu, promijenili bi kompletno sve osoblje i do, dovezli recimo sa Filipina, ove, te konobare koji uopće nisu znali engleski i tako dalje. Znači oni su se osigurali da ne bi neko znao. I osiguranje je bilo izvana, niko nije mogao ući. Međutim, novinari su ipak uspjevali to doznati da bi suzbili to, onda su primijenili sustav. Evo vama, gospodo Davos, a na Davosu mi pozivamo sve, govorimo javno sve, otvoreno, mi smo ove, transparentni pa sad vi pišite što hoćete Aha. i oni su zato iskoristili taj davos i zato je taj davos vrlo popularan a tu kao što vidimo ovo ovo društvo koje od Rothschilda Morgana Rockefellera i tako dalje vrlo je dugačak i veliki spisak svih tih poznatih ljudi i tu dolaze svi premijeri ovaj zapadnih zemalja predsjednici zemalja ministri financija naročito financija vanjskih poslova i tako i tako dalje dolazi, dolazi im i, čak i cia evo što je i ove godine bio cia fbi domovinska sigurnost je bila čak ove godine u davosu i tako dalje znači oni do, dolaze svi najvažniji ljudi na svijetu plus bankari velike korporacije i ovi fondovi u najnovije doma je, u zadnjih godina su ovaj, vrlo jako stasali fondovi to su u prvom ledu, redu recimo Black Rock, Vanguard, uh, Tiger, uh, Long Term Capital, uh, State Street, uh -huh. uh, zatim Kvantus. E, Kvantus je od Šoroša, recimo. Uh -huh. Da ne od... se dalje imena. Koja je ta ideologija koju oni promoviraju? Da stignemo još a, a nešto oni, objasniti. A oni propagiraju njihovo. ideologija takva da oni u stvari hoće od ujedinjenih nacija napraviti jednu, jednu državu. Znači, na svijetu koja bi bila centralizirana sa jednim zakonima, sa jednim a, propisima, znači sa jednom policijom, jednim sudstvom, jednom vojskom i tako dalje i što je najvažnije sa jednim financijama. A glavni glavna vlada, to jest bi bilo o vijeće sigurnosti koje danas postoji u Ujedinjenim nacijama. Drugim riječima ovo što ste pisali može se prepoznati u pojmovima globalizam pa onda i neoliberalizam u smislu otpuštanja državnih zakona nad kapitalom. Na koji način funkcionira i kako se i od kada promovira liberalizam, što on u stvari jest? za prosječnog čovjeka. Pa, u prvom redu... I to nije to je priča koja je počela prije 200 godina, prvo ste ne, nekim ideološkim postavkama, <laughs> možda i poznatim knjigama, poput Adama Smita. Ne, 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 ne. Ovaj, sama, sama organizacija, sam taj svjetski forum, on je registriran kao lobista. Znači, on lobira. A što oni lobira? Oni lobiraju ovaj, globalizam i neoliberalizam ili libera, liberalizam, sve jedno. Prije, prije su zvali više liberalizam, danas neoliberalizam. I još imaju ovaj, četiri tri stupa slobode a to je slobodno kretanje uh, roba slobodno kretanje usluga slobodno kretanje ljudi i slobodno kretanje kapitala znači sa time oni, znači, eh, dirigiraju, mislim, kompletno i ovaj, lobiraju po cijelom svijetu. E sad možemo reći ovo da odemo u povest što znači, kako ta znači liberalizacija, kako ona nastala. Znači, financijska oligarhija je dala zadatak, to je bilo negdje 1776. godine, profesoru sa Oxforda Adamu Smithu, da napravi teoriju liberalizma slobodnog tržišta. I on je to, naravno, za honorar napisao. A, prema riječima samog Adama Smita, to je vladavina bogatih nad siromašnim neobrazovanim masama. Radi a, napada na a, ekonomske nacionalne ekonomije a, drugih zemalja i suparničkih zemalja. Znači, vrlo vulgarna teorija. I vrlo precizno opisana. Ali vrlo precizno mm -hmm. i decidirano opisano. Uh, što se tiče globalizma, to su ti uh -huh. dvije stvari, da. sam globalizam, također je ovaj, financijska oligarhija je platila Karla Levija, poslije poznatog kao Karl Marks, koji je bio član Iluminata, tajnog društva Iluminata. I kad je on došao u London 1867. godine, tamo negdje čini mi se, onda su ga oni angažirali da on napiše taj poznati komunistički manifest, a kasnije i kapital. Taj uh, Karl Marx je bio stvarno, moram reći, vrlo sposoban ovaj e, profesor. On je bio filozof, veliki filozof i na filozofskom fakultetu ga jako slave tu kao filozofa, zatim je bio ekonomista, a ja moram dodati da je bio veliki matematičar. Jer mi smo na fakultetu u ono doba učili ovaj njegovu jednostavnu ovaj, reprodukciju i, pro, i proširenu reprodukciju. Ja moram reći da mi je to bio najteži teorem koji sam ja iz matematike rješavao a također da nisu svi studenti mogli to riješiti. on je bio izvan redan specijalista i njegove ideje još dan danas žive na primjer ja ću vam odmah reći e, ima jedan od financijske oligarhije glasnogovornik koji je bio u ono doma to je mandela house koji je vudrovu u Wilsonu donio ovaj uh, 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 porez na dobit a to je bilo od marksa to, to je prvja, prv, prvi porez na dobit koja SAD je uveo u SAD-u, a kasnije godine? se to je... To je bilo negdje 1920. Aha. cirka. Ne? A kasnije, znači poslije, znači se prenijelo to i na sve ostale zemlje, a danas vidimo ne samo jedan porez na dobit, mm. mi imamo poreza koliko mm. voliš na dobit, jer su se njima se to dopalo, ne samo njima, nego svima, svim, svim, ovaj, svim državama se dopalo da oni u državnu blaganju dobe što više sredstava. Mm. Svi drugi elementi iz komunističkog manifesta i kapitala su utkani u ustave socijalističkih zemalja, znači istočno-evropskih zemalja, kompletno cijelog bloka, a jedan dio i u jedin, statutu Ujedinjenih nacija. Dobro. Kada već onda pričamo o toj ideji koja dosta dugo postoji svijetom, evo kakvi su njeni rezultati? Inače je zanimljivo što se knjiga Adama Svita, ako se ne varam zvala Bogatstvo naroda, da. A ako sam dobro shvatio, govori zapravo o siromaštvu naroda. <laughs> I vlada bogaće Boga će elite, <laughs> ali dobar marketinški naslov. Ko bi htio siromaštvu naroda čitati pa oni, uopće? Pa oni svi vrlo lijepo pišu, da. a u stvari se radi sasvim E pa bro. kada već pričamo o bogatstvu ili siromaštvu naroda, a s obzirom da niti neoliberalizam nije od jučer, niti korporacije i ništa to nije ovdje cijelo 20. stoljeće u stvari predstavljalo jedan rast uopće takve principa e, ekonomije. Što su postigli, da tako kažemo? Kako izgledaju svjetske brojke danas? Kako svijet nakon sto godina korporatizma izgleda? Da, vrlo interesantni su podaci. Što su oni postigli sa tim globalizmom i, i, i liberalizmom? Znači, na svijetu danas imate 8 milijardi ljudi. Od tih 8 milijardi ljudi mi imamo negdje oko 200, cirka 200 država, jer države su se kao recimo SSR raspao se na 15 država, mm. Jugoslavija na šest mm. pa Njemačka se spojila iz dvije su ponosili jedne. Znači taj broj se malo mijenja, a u članice Ujedinjenih nacija njih je 193. Međutim, BDP, BDP svih država na svijetu je 81.000 tisuća milijardi ili trilijardi, kako god volite Triljune. da... Trilijuna, Aha, to je. Ja, 81 trilijuna. Jer ja, ja više volim 8, uvijek reći ono 81 tisuća milijardi, Milijuna. jer to je trilijun, ljudi manje, manje se to koristi, pa je nejasno. Međutim, uh, dug svih zemalja, ovo što Adam Smith rekao, da je to vladavina bogatih nad ciromašnju, dug svih zemalja na svijetu je 278 uh, tisuća milijardi znači tri puta više nego što je BDP svih država na svijetu. Drugim riječima riječ je o neotplativom dugu koji stalno raste. Pa naravno. Jer oni da se čovjek uvijek... zapita kome svi ti ljudi duguju. <laughs> jer to je onaj sistem dužničkog ropstva mm. Vi uvijek otplaćujete samo kamate, mm. a do glavnice nikad ne stignete. To je pravi trih kako si uspio posuditi e, toliko da ti neku mora vratiti pet puta više nego što si posudio. <laughs> da, pa to imamo mm. primjer kod nas s ovim mm. kreditima, švicarskim mm. francima i tako dalje. Ali e, gledajte dalje. Od tih e, 200 zemalja, 45 zemalja živi na rubu siromaštva. A, u, u, u Južnoj Americi živi negdje 9%, 9 stanovništva, u, ovaj, u africi 15% posto stanovništva u europi 11% posto stanovništva i jedini koji dobro žive to su Evropljani, to je 11%. posto i u americi ovoj sjevernoj americi a to je a, negdje pet posto stanovništva plus ovaj japan i azijski tigrovi ovi ove četiri zemlje ovo a, tajvan a, a, singapur hong kong i južna koreja ne oni dobro žive u africi ovaj, u aziji znači u africi je petnaest posto siromašnih ispod granice uh, siromaštva a u africi 60% posto stanovništva žive i oni su na granici siromaštva zašto pa u aziji su tamo indija i kina koja svaka ima po milijardu i pol stanovnika to je tri to milijarde stanovnika samo u dvije države imamo uh -huh. jel a, kako je a, imate još... Ne, ne, sad, <laughs> sad... Sad bi ja želio podatak za Hrvatsku Pa, recite, reči, ka. kako, da. Se, kako se sve to odrazilo onda na nas, na naš, ovo, na naš mikrosvijet? Ovo je svjetska situacija. Uh -huh. A mi, recimo, u zadnjih 30 godina, ovo što smo se oslobodili od ovoga a, stresa, praktički živimo u šoku i stresu a to se tiče ove transhumanizma i tako dalje. Zašto? Pa zato što smo imali ovaj prvo raspad od te Jugoslavije, jel? Onda je bio, ovaj, koliko je tu godina, deset godina je trajalo to, vrlo su teški pregovori bili sa ovo, tim susjednim zemljama, sa međunarodnom zajednicom koja nas je stalno davila sa svojim, sa svojim programima, a mi, međutim mi smo htjeli postići svoju suverenost, svoju samostalnost. I tu je došlo, znači, prvo ovaj, do raspada Jugoslavije, onda smo mi napravili referendum, izašli uopće iz Jugoslavije, pa smo imali svoj, ovaj, onaj, prvo hrvatske dinare, pa smo imali kunu, pa smo imali ovaj, te, te referendume, pa smo onda imali rat pet godina je trajao rat, onda smo napravili redarstvenu akciju, pa smo pobjedili oslobodili svoju zemlju i onda smo ovaj, počeli obnovu zemlje, onda je došao znači, ulazak u, u NATO, ulazak u, EU, Europsku uniju, zatim je došao ovaj naš ovaj, bliže, bliže, bliže vreme, a to je ovaj nažalost potres koji nas je stvarno zdrmao onda uh, dolazi COVID, gdje je također jedan... Mi non stop živimo i sad još ulazak ovoga u Schengen i ulazak u eurozonu. Mi smo non stop pod stresom, pod šokovima. Mislim, ovo je uh, zemlja koja stvarno uh, meni je žao, što tako moram reći, ali mi smo pra praktički ovo svi za psihijatra, jer kad mm -hmm. ovako pogledaš, to su sve šok za šokom koji nam se dešava. Dobro da nismo svi na psihijatriji. Mm -hmm. I sad, pogledajmo kud smo mi došli sa tim. Znači šta je nama ta globalizacija i liberalizacija dala? Liberalizacija znači imovine. I mi smo rasprodali kompletno svu imovinu. Mi smo u Hrvatskoj izgubili 90% proizvodnje, 90% tvornica u toj liberalizaciji je otišlo i radnici su ostali bez posla. Zatim je došlo, znači, ovaj, Uh, dizanje cijena, slobodno formiranje cijena. Ne samo onda, nego i danas. Vi pogledajte kad smo ušli u euro, eurozonu, kako su cijene sad rastu, naročite ove zadnje dvije godine. I prije ulaska i za vreme ulaska. Su... Zar je to liberalizacija? Je, to je liberalizacija cijena. Zatim imamo liberalizaciju izlaza i ulaza kapitala. Naš kapital hrvatski se odlio van, otišao je do zemstvo, a mi smo se zadužili za negdje službeno 50 milijardi eura, smo dužni prema van, vanjskim bankama, monetarnom fondu i tako dalje, da ne nabrajam. I sad, sloboda kretanja ljudi, ona liberalizacija sloboda, sloboda kretanja ljudi, mi smo prije, znači, raspored, kad smo imali onaj predzadnji popis stanovništva, imali negdje 4,5 milijuna stanovnika danas na ovom popisu prošle godine popis stanovništva, imali smo oko 3,5 milijuna stanovništva možda i negdje manje jer nisu se svi odjavili. Dobro završimo u priču to sa brojkama kako smo ne, to hoću reći, to je milijun Hrvata manje radno sposobnih ljudi je manje u Hrvatskoj. Mi imamo danas 3,5 milijuna stanovnika. Dobro i moramo još reći eto 1990. tisuća 500 milijuna suficita to sam zapisao u razgovoru s vama, prije pretvorilo u tih 50 milijardi duga. No, vratimo se mi natrag Klausu Schwabu s obzirom da je on napisao neke knjige. U tim knjigama zapravo je opisan nasred svijeta kakav se zamišlja. E, koje su to knjige i koje su to temeljne postavke tog svijeta koje je to tako jedno uticano društvo promiče kroz sve te svoje kanale? Pa on je napisao tri, tri knjige koje su ovako imali neko utjecaja na, ovaj, na, ovaj, na te forume i na, na taj u, u svijetu, na te na te, tu situaciju ekonomsku. To je u prvom redu četvrta industrijska revolucija ovaj zatim strateški partneri i COVID-19 i big reset jel se zove. Znači četvrta industrijska revolucija znamo da je razvoj tehnologije naročito u zadnjih godina strahoviti, tu je počelo znači od automatizacije, robotizacije, mislim svega skupa, kompjuterizacije, razvoja svih algoritama, razvoja programa i to je, oni tvrde da je to promjena čovjeka sa tom tehnologijom u tome. I to je nama jasno jer mi se i danas služimo, svi skupa se služimo sa tim ovaj, kompjuterima. Recimo ovaj običan mobitel danas je jači nego onaj ovaj, kompjuter koji sam ja imao to, to, to na stolu. Zapravo to zapravo nije mobitel, to u stvari kompjuter, o, to je kompjuter To je kompjuter, zato je kažem, to je kompjutor mm -hmm. već jer je on jači od onog kompjutera mm -hmm. koje sam ja imao u početkom 90-ih mm -hmm. godina, gdje tu ima, osim koji služi kao telefon, služi i internet, mm -hmm. služi... Dobro, znači, znamo čemu Vratimo dalje, se mi jel? natrag na četvrtu industrijsku revoluciju i potom druge četvrta ideje. Četvrta revolucija, zatim imamo ovaj strateški partneri, a taj pojam strateški partner, ja sam našao, kad sam pisao ovu knjigu Politička biblija, ja sam našao u arhivima, uh, uh, britanskim arhivima, hivima sam našao taj pojam. Prije 350 godina su Britanci upotrebljavali taj pojam strateški partner. I sad je Švap uzeo lukavo uzeo taj ovaj, naslov za svoju knjigu, a radi se tu o sljedećem da je on uzeo jednom sto, sto e, međunarodnih ovih korporacija, globalnih korporacija, jer znamo da danas najsnažnije su te korporacije koje vladaju svijetom u biznisu i sto banaka koje prate to. Jel? Znači, to je povezao u toj knjizi, u kratko. I zatim ovaj COVID-19, to ne moram ovaj, puno objašnjavati, Big Reset, znači, o, u kojem on kaže da je e, praktički je zadovoljno što se dogodila, dogodio COVID, da će to donijeti velike promjene u znači, e, životu i ponašanju ljudi. On je praktički ovaj, e, kao da propagira to i zadovoljan, jer sa razvojem te tehnologije, a normalno da se tehnologija razvija, a mi smo vidjeli što se dešava u, to, u tom covidu, ne samo kod nas, nego i u svim drugim zemljama, a to je bilo zabrana izlaska, zabrana putovanja iz grada u, zgra, u grad, iz, iz države u državu, granice su bile čak zatvorene. Dobre, to, to se Zatvoreni ljudi više-manje sjećaju. zašto. da ispričate to... malo uh, ekonomske ideje koje se na, postoje u tim knjigama. Evo ja ću nekoliko tih pojmova spomenuti, a vi nam objasnite što oni u stvari znači. Znači, tu se pojavljuju pojmovi. Uberizacija, gig ekonomija, transhumanizam, metaverzum, tehnokracija. Puno kriptičnih pojava. Što one znači? Uberizacija, gig ekonomija, Eto, o čemu se tu stvari da. radi? Kako bi taj svijet u praksi trebao izgledati? Uh, uberizacija je ovaj, rad na, sa svojim sredstvima, gdje čovjek radi sa svojim sredstvima, znači njega, a korporacije bacaju van ljude na ulicu, i zapošljavaju na određeno vrijeme Znači, a tu oni ne plaćaju onda nikakve, ovaj, ni, ni zdravstveno, ni mirovinske, nikakve doprinosti, a čovjek radi sa svojim sredstvom. Najobičniji, najjednostavniji primjer vam je ovi tu što razvoze kod nas ovaj, na biciklima ovaj, tu, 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 tu hranu, razvoze na biciklima, na motorima, kako što ima, to je njegovo osnovno sredstvo i on radi pomoću tog osnovnog sredstva, a znači može birati da će raditi kad hoće i kad žele i oni tvrde da je to sloboda, da je to njihov izbor. Jel? A oni ne plaćaju ništa s time da je tu u, tom, u toj knjizi naročiti naglasak dat na to da treba osloboditi socijalna davanja znači kapitala Drugim neću ukinuti, jel bi to a bilo to? Drugi... <laughs> to praktički znači ukidanje socijalnog, socijalni, svih socijalnih davanja. I znači ti se snalazi kako znaš i umiješ, a da će to ovaj uh, sami, sami, ti radnici se onda morati snalaziti kako hoće. Druga stvar je tu da također da će se promijeniti upravljanje i rukovođenje, da će se iz stubaka promijeniti. I treća stvar da će Na koji se... način će se promijeniti? zbog načina tehnologije. Znači danas ovo ovaj, ovaj od uh, kad prođemo te algoritme, sve i programe i umjetnu inteligenciju, pa danas vi već možete ući u, u, ovaj, u kompjutor ili mobitel i zadati zadatak, umjetno imate to ovaj, na, na internetu, zadate zadatak, daj mi nešto, ovaj, neki sastavi, ugovor ili nešto, i umjetna inteligencija vam odgovori i sastavi. Znači, već danas to postoji, to nije bajka, to nije nekakva budućnost koja će biti. Znači, ne trebaju ti odjetnici, ne trebaju ti javni bilježnici, to su sve zapravo u takvim okvirima Tako, su oni djelatnosti. Oni govore, oni govore da će to, znači, potpuno, da će ta tehnologija potpuno promijeniti čovjeka i njegov način rada i da će ljudi raditi na o, ovaj, I tu, tu je dolazi ova gig ekonomija. Što je to? Gig ekonomija je u stvari rat na određeno vrijeme, rat na ugovor, rat, rat na kratke rokove dalje. Gig zapravo to... u, u, u glazbenom slengu znači angažman. Pa Gaža tako, znači da. traženje pojedinih angažmana. A oni, a oni znači ovoga, ovaj, kako oni to lukavo vele, to je oslobađenje kapitala od socijalnih davanja. Mm -hmm. Zamislite kako Kapital lukavo... Će biti jako sretan. <laughs> kako lukavo rečeno. Znači oslobađanje kapitala od socijalnog kao da ljudi i radni narod, kao da tiska i maltretira taj i gnjavi taj kapital. Uh -huh. <laughs> znači, a da je kapital jadan. Uh -huh. Mislite što je obrnuto, mislim. Uh -huh. a... e, koja je uloga u tome e, metaverzuma i transhumanizma u toj ideologiji? Pa tu sad imamo, znači, ovaj, e, metaverzum i, i, i transhumanizam, oni su vrlo povezani. Ne? E, transhumanizam, ja znači ovaj, nadilaženje čovjekovih mogućnosti međutim to je također intelektualni i kulturni pokret koji uz ovaj, primjenu znanosti i tehnologije znači radi na usavršavanju i poboljšanju ljudskog načina života rada i tako dalje sve u okviru ove tehnike i tehnologija koja, koja, koja dolazi. Međutim, danas imate praktički taj transhumanizam je u svim porama našeg života jer nije, nije ovaj, to nikakva ovaj, velika budućnost jest da je to početak toga. Međutim, vi imate uh, tu automatizaciju, robotizaciju koja je već na velike u primjeni u tvornicama, ali imate i u normalnom našem životu. Ja ću vam spomenuti recimo da sam ja nedavno bio u Dubaju, Znate kako sam prošao granicu? Došao sam do onog o, ovaj, boksa gdje je ovaj granica i tu sad stoji kamera, na, na podu je nacrtan kruk, moraš se stati u kruk i, i gledati u kameru. Ta kamera prepozna prema algoritmu, znači prepoznavanja lica, prepozna tvoje lice i na ekranu pored toga sam ja vidio, odmah piše Karino i sve moje podatke. I zatim kaže, ubaci ovaj u, skeniraj putovnicu i tu imate ovaj skener, ja sam stavio putovnicu i vrata su mi se otvorile, mm -hmm. ja sam prošao granicu. A da se nisu otvorili ne biste imali koga pitati. <laughs> Ali ni nema koga mm -hmm. pitati. Ne. Nije bilo ni policajca, ni carinika. Mm -hmm. To je mislim nema. Pa transhumanizam još ima dodatnu dimenziju nadgradnje čovjeka pomoću tehnologije i pojedinačno. Drugim riječima, spajanje i integraciju sa raznim tehnologijama koje bi se ugrađivale u čovjeka. To je također dio te Da, to je, to je bilo vrlo popularno jedno vrijeme, međutim kako je to bio protest protiv toga da bi se ugrađivali, pa to je znate o, uh -huh. čipovi ugrađivanje i tako dalje. Neki ljudi su čak radili i dobrovoljno su pristali na te eksperimente da se u njih ugradi čip pa da oni imaju, ovaj, a to ćemo nešto kasnije uh -huh. reći kad dođemo do ovih digitalnog plaćanja uh -huh. i digitalne zdravstvene ovaj, uh, uh -huh. kartona i tako dalje. Znači, oni, uh -huh. oni, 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 oni na tome idu da, da bi kompletno to o, o, objedinili i da tu tehnologiju, znači da imaju totalnu kontrolu. Jer sad dolazimo na metaverzum, smo rekli mm. o transhumanizmu ovo mm -hmm. ukratko. sad metaverzum je, znači, <coughs> a, metaverzum je... Internet prividne stvarnosti, u To je, da, to je, mm -hmm. to je, to je prividna, ovaj, prividna stvarnost u, na internetu, mm -hmm. ne, ovaj... I oni nama tu putem interneta daju, daju sve te mogućnosti da mi uh, dobijemo ono što ustvari uh, ili zamišljamo ili što proživljavamo, a oni nam to serviraju. Ili, ili, što, ili što nam neste u stvarnom svijetu. Ili što je u stvarnom svijetu. ili recimo ta primjena tehnologije, imate već ovaj taj, taj eh, je napravljeno puno, puno stvari, samo mi toga nismo još svjesni jer to se svugdje ne primjenjuje, ali primjenjuje se u pojedinim zemljama koje su počeli. Recimo, vi hoćete otputovati od uh, Zagreba do rijeke. Sad naručite auto ili renta kar sa šoferom, bez šofera i, i tako dalje. Međutim, šta su napravili danas? Dođe automobil, dođe po vas, vi se ukrcate, šofera nema. Ali šofer vas vozi ali njega nema. On vozi negdje, sjedi u Buenos Airesu i on vozi, a vidi to virtualnu cestu auto, sve on vidi mm. i on vas vozi od Zagreba od točke A do točke mm. B u rijeku recimo i on vas doveze tamo bez ikakvih problem. To neki taxist do doma, tako možemo reći. To nije, to nije onaj autonomni mm. auto koji vas vozi mm. sam da vi njemu zadate ruku, ne, rutu, nego je to ovaj, recimo taj sistem da neki šofer, to je taj iz gig ekonomije mm. gdje će šofer posebno raditi online, od kuće će on raditi i razvažati ljude recimo ovo, jedan od tih poslova. I takvih poslova će biti sve više i više i a, a znači robotizacija će preuzimati kompletno ovaj kompletno ulogu radnika i radnika će trebati sve manje i manje. Mm -hmm. Što je taj pojam tehnokracija? Znači stalno se spominje uh, pojam tehnokracija koji je u stvari neka vrsta društveno ekonomskog modela, ali kakvog? Pa tehnokracija je u stvari vladavina, vladavina inženjera, što oni kažu. Međutim, sad imamo različitih inženjera. Prije smo imali one inženjere koje su bili samo izrađivali strojeve, jer je, jer je bilo ovaj, Razvoj, razvoj tehnologije je bio u samom početku, međutim, ti isti strojevi danas još uvijek su oni, jer bez njega je nemoguće napraviti neki drugi stroj. Postoji u ekonomiji takav pojam, znači strojevi za proizvodnju strojeva, znači ili za proizvodnju opreme. Vi ne možete sagraditi neku tvornicu ako nemate takve strojeve. I tu je sve već automatizirano. A tehnokrati su oni koji su počeli raditi na tome da oni sve to automatiziraju, a oni su specijalisti i oni gledaju usko na svoje ovoj da bi da bi, napravili tu tehnologiju što jače, što brže, što bolje. I sad imamo osim ovih običnih inženjera, sad su ovi inženjeri koji rade sa ovom tehnologijom, IT tehnologijom, a to je znači ovaj, od metaverzuma koje su ovaj, svi ti algoritmi, programi, kompjutarski i tako dalje u koji se ukomponiraju u to. Drugim I... riječima su suvremeni inženjeri zapravo se bave baratanjem velikih baza podataka. Jasno, da. Kada pričamo o početku tehnokracije, kada je ona nastala jer svaka ideja ideologija ima neki svoj začetak i na koji način se zapravo prelivala u društvo? Pa to imate još davno, to je bilo kad u, negdje u 16. stoljeću, čini mi se u Britaniji kada je bio onaj pokrat digera gdje su oni se bunili jer su počeli strojeve proizvoditi, onda su se radnici bunili i razbijali strojeve jer kao strojevi su im krivi da neće oni imati posla, da će ih biti manji. Međutim, danas što bi danas radili onda ti digeri da vide ovu tehnologiju gdje je, je potpuno automatizirano, gdje vi ako pogledate na, na, na televiziji možete vidjeti proizvodnju automobila, onda oni automobili, oni su svi u zraku i, i sve neki roboti, ru, ruke nekakve rade, sastavljaju dijelove, a onaj čovjek na kraju samo sjedne, upali auto i izveze ga na parkiralište. Auto je gotov, to je među prvima u svijetu napravio taj proces proizvodnje, napravio zato on u ekonomiji poznat. Ovo ovaj je Ford, Ford automobili, znači vlasnik Ford automobila, on je prvi napravio tu traku pokretnu traku i zato je on poznat u ekonomiji znači tu počne ovaj znači postave šasiju i onda na tu šasiju se kaleme sve svi dijelovi motor ovo ono kotači i tako dalje sve se opremi i onda na koncu trake izađe gotov auto na skladište i tu je on ubrzao proizvodnju i zato njega u ekonomiji uče mislim još iz tog doma znači ta ekonomije. Ta, ta ekonomija i taj model je prevaziđen i danas sve to rade roboti. Vratimo se opet na središnju temu. Davos, odnosno u ovom slučaju njegov voditelj Klaus Schwab, koji je u zadnje vrijeme se bavi digitalnim zdravstvenim kartonima. Znači tu vidimo opet ulazak računalnih sistema u opet novi segment društva, ne samo svijet rada, vidimo i svijet zdravlja. Znači, kada već pričamo o knjigama o velikom resetu gdje je sve izloženo, koji je ovo dio da kažemo ideje, ideologije i onog što zapravo se radi na u Davosu? pa o, ovdje se radi znači ovako imamo, imamo tri četiri stvari ovdje da, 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 da ne zaboravim, zaboravim pa ću nabrojati znači to je digitalni zdravstveni karton zatim ovaj digitalna, digitalni račun ali od centralne banke ne od banke nego od centralne državne banke i zatim imate ovaj kak se zove ovaj karbonski kod, uh -huh. drugim riječima mjerenje, uh, mjerenje doprinosa na CO2. Da. a znači što je zdravstveni karton uh -huh. vi ćete imati svoj zdravstveni karton kompletno sa vašim svim bolestima svim lijekovima dijagnozama i sve lijekove koje vi primate da li ste cijepljeni niste cijepljeni i tako dalje a to će opet biti sve u u ovome uređaju, znači u vašem mobitelu, naravno kodirano, oni vele da će to biti jako zaštićeno I, ovaj, i vi ćete s tim prilaziti granicu. Znači nećete ni morati imati putovnicu, nego ćete pomoću ovoga prilaziti granicu, a to je ovo što sam rekao da vas ona kamera prepozna po onom programu prepoznavanja lica i odmah vas zna i ko ste, što ste i sve vaše podatke. To ćete imati na tome. I sad, u ovoj situaciji gdje smo mi imali sa COVID-om da ako si imali onu potvrdu gdje smo imali onaj kod mi smo također imali na mobitelu već sada, znači to se već djelomično i primjenjuje da smo imali taj, taj kod koji smo u granicu prelazili i pokazivali na granici kod ili ulazili u restorane sa tim, ja znam, sam bio u Italiji pa sam isto morao pokazati ovaj, taj kod da, da uđemo u restoran. A, zatim imate ovaj Uh, znači uh, taj uh, digitalni novčanik ili tvrdi novčanik, kako oni zovu, to je isto nova stvar uh, gdje su uh, ovi uh, centralna banka preuzima i nudi svim građanima nudi račune i da vi sav novac prenesete na taj račun, zovu tvrdi račun, u kojem ćete vi također imati zaštitu, imati sve, isto će biti na mobitelu. O, osim od vlasnika banke. <laughs> ali vi nećete biti više u komercijalnoj banci. Vi nećete moći otići u komercijalnu banku i dignuti u keš novcu, jer centralna banka ne može imati uvid u sve banke koliko oni izdaju dnevno transakcija svim štedišama, svim depozitarima i tako dalje. Oni to ne znaju, jer mislim to bi bilo previše podataka da se oni s time bave. Oni hoće centralizirati kompletno, znači da imaju vlast financijsku vlast na, nad, nad građanima da izdaju građanima takav digitalni novčanik i vi ćete s tim novčanikom moći plaćati svugdje sve i bez problema ćete moći to rješavati u slučaju jedino ako se vi njima ne sviđate ili se zamjerite pa vas oni jednostavno iskopčaju, onda nećete moći ništa, nećete moći dignuti ni keš, niti ćete imati novaca i do svojeg novca nećete moći doći. Zapravo ideja je digitalni novac, a ne postojanje gotovine. Da, da. Da, da, i to, ali preko centralne banke da sve bude centralizirano. Znači, ne disperzija putem puno komercijalnih banaka. Prekjučer je bilo u Švicarskoj, pazite ovo, ko se buni? Švicarci, među najbogatijima i najve, najveći standard u Europi, Švicarskoj su organizirali mitinzi, protestni mitinzi, upravo protiv digitalnog novčanika. Uh -huh. Evo, prekjučer je bilo na televiziji. Znaju, a ti ljudi znaju s novcima. A, on oni, bi, barem, uh -huh. barem, oni su bankarska zemlja uh -huh. i znaju što je novac. Uh -huh. I sad imate ovu treću stvar, a to je ovaj karbonski kod, gdje je karbonski kod, je znači koliko ste vi uh, emisije potrošili, a to je koliko ste vi CO2 potrošili. Ali to nije samo takva šala, a opet će to biti sve na ovom mobitelu gdje ćete imati registrirano, što, a već će vas pratiti kad, ste, kad imate taj digitalni novčanik, koliko ste kupili, gdje ste kupili, šta ste platili. A već danas imate na proizvodima da vam je napisano ovaj sitnim slovima koliko kisika je potrošeno. Koliko CO2 je izlučeno da bi se proizvod stvorio. Koliko je potrošeno CO2 za proizvodnju tog proizvoda. I ako ste vi prevršili mjeru znači previše kupili robe da imate novaca da ste previše onda će vam reći stop i obustavit će. Vi ste potrošili vašu kvotu. Vi ste potrošili vašu kvotu i više ne možete kupovati. Recimo to je to je ta uh, ovo su prednosti a ovo su nedostaci uh -huh. recimo toga što se što to pripremaju međutim to pripremaju da već ove, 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 ove tri zadnje točke uh -huh. da budu vrlo brzo do dvije tisuće dvadeset pet godine uh -huh. da to već uđe u primjenu. pa eto osobno sam primijetio na nekim programima koji proračunavaju udaljenosti između gradova pa kada čovjek želi saznat koliko mu treba cestarine goriva, tamo će pogledat, pojavilo se pri par mjeseci i da možeš točno saznati koliko ćeš CO2 izlučiti od grada do potrošit, grada. Da. S obzirom, to je vjerojatno priprema za taj obračunski sustav, da. odnosno mjerenje karmonskog otiska pojedinca. Pa dobro, evo, sad ukratko u ovih zadnjih 3-4 uh, minute ja mislim da ste jako dobro predstavili uh, generalno ideologiju tog jednog, evo ne znam kako bi to nazvao, možemo reći transhumanizma, možda možemo reći korporatizma ili jednog pa to digitalnog je, korporatizma to je sve izmješano, sve da je to izmiješano. E, ne znam koja bi uopće mogla biti poanta priče, eto spomenuli ste svojedobno da je Bružinske napisao knjigu Veliko šahovsko polje da. i ovo kada pričate doista izgleda kao nekakva šahovska partija koja se slaže. E, u kojoj mjeri smatrate da će to se dobaciti do stvarnosti ili će možda negdje zapeti ili uopće e, može li ova tema imati ikakav zaključak? Kako da ne? Ja nisam spomenuo, jer brzo smo prelazili, A, toliko je, toliko je. nema puno vremena, da. znam ovoga, ali recimo tu su teoretičari koji oni plaćaju, finanska oligarhija plaća sve pametne ljude, to je u prvom redu Henry Kissinger, zatim ovaj, Zbigniew Brzezinski, oni stalno mijenjaju uloge u svojim utim, na, na funkcijama i tako dalje, zatim Carol Quigley, onaj Mandela House koji je bio, pa je bio ovaj, Samuel Huntington koji je izazvao veliku buru u celom svijetu, sa svojim knjigom uh, Sukop civilizacija, zatim bio jedan Andrew Marshall koji je genijalac, jedan bio nađivio sve predsjednike mm. u SAD-u i on je bio mentor i Kissingeru i Brzezinskom mm. i svim ministrima vanjskih poslova SAD-a, mm. jedan genijalac. Ali što je recimo ovaj Brzezinski napisao, prije 20, to je negdje prije 20 godina on čak napisao, ovo je veliko šahovsko polje, a upravo je opisao ovu situaciju i ovo što se danas dešava. Naravno, ja moram reći da on nije jedini. Mi nismo spomenuli ovdje i ovoga Mackinderovu doktrinu i profesor Mackinder iz, također iz Oxforda i iz Londona koji je napisao onaj Hartland, e, euroazijska zemlja, on je vrlo važan i Rainbow doktrina jer po tim doktrinama se odvija današnja politička situacija. Ja sam ovaj sada ovaj baš i gledao ovaj Gordon Friedman koji je bio, imao obavještajnu službu svoju i on je tumačio i potpuno se slaže ono što ja govorim i on potpuno isto potvrđuje ovo što sam ja sad govorio, a to je američki čovjek iz američkih obavještajnih krugova jel a to je ova situacija koja se danas dešava u svijetu. Mm -hmm. Sad nemamo vremena da širimo, nemamo, da širimo dalje a, eto, teme. A, a, ono što je zapravo bitno uočiti je kada bi se nešto ipak sabralo da eto, postoji određeni, određena ideja za neki ekonomski model svijeta koji se eto, pomalo kroz razne mreže promovira između ostalog. Moj sad možda najstaknuti neki frontmen ta društvo u Davosu, svjetski ekonomski forum i tako. A za ostalo će ljudi bojim se morati konzultirati vašu političku bibliju i njenih koliko stranica? To <laughs> je 3500 stranica pa stisnuto. E dobro, onda neka konzultiraju tih 3500 stisnutih stranica. Uh, hvala i do neke sljedeće prilike. Zaključak na... ćemo napraviti. Pa, ga ima? Pa, naravno da ima. E, ja bi, e, ja morate bi rekao, sad sad ili nikad? S, s obzirom da smo razgovarali mm. o tom Klausu Schwabu, uh, ja bih rekao da je on u prvom redu globalista i, i, i liberalista. I znači, on je pokrenuo ovaj, i ta četiri stupa slobode koja on vodi. Znači, on je pokrenuo tu ovaj, uh, uh, ovaj euro, euro, ne euro, ne euro, ne euroizaciju tu, u, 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 uberizaciju, <mim> ispričavam se, uberizaciju, znači ovaj uh, geek ekonomiju, uh, zatim ovaj transhumanizam, metaverzum, uh, ovu ovo o, što smo mi rekli. To smo sve rekli. Ovo što smo da, sve što nabrojali. Se znači, za... on je to sve. I sad, znači, to sve nabrojite, digitalne putovnice, uh -huh. digitalni novčanik, karbonski kot i tako dalje. I ja bih rekao na kraju da je on vrlo interesantno, da je on vrlo zadovoljan da se, dogodil, da, da se dogodio uh -huh. COVID. I on kaže da je to vrlo velika šansa uh -huh. da za promjenu čovečanstva. Uh -huh. A na pitanje novinara sada u Davosu, a kada će se situacija normalizirati, kada ćemo se mi vratiti u staro stanje. Njegov zadovoljan odgovor je nikad više. Uh -huh. Hvala i do neke sljedeće prilike sa, nadam se, još boljim vijestima. <laughs> Hvala vama. Hvala je vama, Eto, na pažnje. Ako jest svijet stvarno veliko šahovsko polje, pravo je pitanje tko su ti šahisti koji pomišu figure. Puno je lakše pitanje tko su te figure. Većina stanovnika svijeta koji niti ne razmišljaju u okviru nekih dužih vremenskih razdoblja, niti kroz kontekstu sklađenosti nekih najizgledne povezanih događaja, koji ipak slučajno ili namjerno uvijek vore svijet u nekom točno određenom smjeru. U smjeru očigledno je sad već sve veće dehumanizacije, što svakako nije ono čemu bi većina ljudi težila sama po sebi. Zato je korisno ponekad izaći iz bombardiranja podržajima, emocijama, interpretacijama zvanim vijesti, naći malo mira u umu. Mojo da Baixoza. Lá com noite.